Nakon nedavno proslavljenih 45 godina djelovanja kluba, članovi judo kluba Vinkovci nisu dugo mirovali. Kao i ranijih godina, tako i ove, početak kalendarske godine označio je početak pripremnog dijela za novu natjecateljsku sezonu. Natjecatelja i osoba koje, to jest judaša koje žele polagati za dan pojas, znači imamo kata seminar i naravno za mlađe uzraste, znači dječaci, djevojčice i mlađi kadeti, pripremni dio za predstojeća natjecanja početkom ove godine. Posebnost vinkovačkih priprema je što na njima mogućnost sudjelovanja imaju i judaši iz ostalih klubova, što su mnogi, prije svega slavonski klubovi, objeručke prihvatili, ali i judaši iz drugih dijelova Hrvatske, pa čak i pojedini klubovi iz Austrije. Najviše ima klubova iz Hrvatske, ajmo reći više nije regionalnog karaktera, iz razloga zato što sad smo počeli dobivati znači natjecatelje koji dolaze su iz Srbije, to jest iz Austrije, evo imamo jednu ekipu iz Austrije. Kvalitetan i intenzivan program priprema prepoznao je i velik broj klubova iz Srbije. Pripreme, inače za sve sudionike besplatne, podijeljene su u dva dijela. Jedan dio koji se odnosi na kata seminar, taj dio u organizaciji kao domaćina judo klub Vinkovci je podnio najveću žrtvu u smislu logistike. Kamp svoja vrata zatvara 11. siječnja, a organizatori ga posebno preporučuju kata natjecateljima te kandidatima za polaganje majstorskih pojaseva.